Hristos Voskres! Hristos Voskres! Hristos Voskres! Ovim riječima, draga svešteni vladiko, dragi oci, braćo i sestre, kao onim riječima koje pjevamo ovih dana od Vaskrsa pa evo sve do Vaznesenja Gospodnja, pjevamo ih kroz sve pjesme koje pjevamo u crkvi Božjoj, Hristos Vaskrse iz mrtvih smrću smrt uništi. I onima koji su u grobovima život darova, u tim riječima sadržano je sve ono što na čemu gradi Bog vasionu svoju, radi čega je Bog i sazdao nebo i zemlju i sve vidljive i nevidljive svjetove, radi čega je Bog sazdao i živa bića na zemlji, radi čega je sazdao i čovjeka kao krunu svoje tvorevine. Sadržano je sve ono što je Bog učinio svojim vječnim i neprolaznim promislom za svoju tvorevinu i za rod ljudski u srcu te njegove tvorevine. Njegov božanski promisao koji se dobija svoju punoću kada je došla punoća vremena u rođenju jedinorodnoga Sina Božijega, Gospoda i Boga i Spasa našega Isusa Hrista, raspetoga i pogrebenoga i treći dan vaskrsloga, žrtvovanoga za život svijeta i vaskrsloga za spasenje, za vaskrsenje, za preobraženje i za vječni život svakoga stvorenja, tvorevine Božja, prije svega na svega za vaskrsenje i vječni život nas ljudi i sveukupnog roda ljudskoga. Mi u simbolu vjere zato ispovjedamo na kraju simbola vjere ispovjedivši Oca i Sina i Duha Svetoga, ispovjedivši jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu i jedno krštenje u ime Svete Trojice, ispovjedamo vaskrsenje mrtvih i život budućega vijeka. To je srž, punoća, osnova i vrh naše vjere i našega, ne samo vjere, nego našega življenja, punoća svih događanja od nastanka svijeta. A to nije slučajno da je sveti Lovćenski tajnovidac Njegoš svoj luči mikrokozmi otkrio u ledenom atomu iskru vaskrsenja, kako on to kaže na jednom mjestu. I završio svoju luču mikrokozma, svoje najbolje i najdublje, najopitnije djelo onom himnom Hristovom vaskrsenju. Sjeme vaskrsenja je osnovno sjeme sveukupnog bića, a kruna onoga što je Bog zasijao i posijao u svojoj tvorevini jeste upravo pretvaranje groba Hristovog u živonosni grob i kroz njega pretvaranje svih grobova od iskoni do danas, do kraja svijeta i vijeka, u pričasnike tog živonosnog Hristovoga groba. To je naša vjera, to je naše biće, to su događanja Božja i cilj svega onoga što je Bog tvorio. Zato danas kada na ovaj ponedeljak, vaskršnji ponedeljak, pobusani kako ga narod naziva, koji je ponedeljak u kome se na prvom mjestu proslavlja vaskrsli Hristos, a onda se zajedno sa njim proslavlja i sabor svih onih koji su se upokojili u nadi na vaskrsenje i život vječni. Crkva nikada ne zaboravlja taj sabor. Ona se ne sjeća samo onih koji jesu živi, pokoljenje koje živi, nego ona uvijek se sjeća i pamti sabor svih, od Adama do danas i do kraja svijeta i vijeka, svih onih koji su upokojili u nadi na vaskrsenje i život vječni. Zato evo i danas ovdje i prinosimo sve te žrtve Gospodu za život i za spasenje. Svi u nas
svih zemaljskih pokoljenja i sve vaseljene, a posebno za one koji su se sabrali ovdje u Golgatskog hramu, ugrađeni u njega, a na prvom mjestu našega brata Mlađana i evo i njegovih predaka ovdje zapisanih na ovom krstu časnome. Da nije Hrista vaskrsloga i vaskrsenja, onda bi bilo besmisleno sjećati se i Mlađana i svih onih prije. Onda bi bila besmislena i njihova imena, i njihovi životi, i njihovo rađanje, i njihovo umiranje. Sve bi bilo besmisleno, sve bi ličilo na pisanje po pijesku i po vodi. Zapiše se ide na pijesak i na vodu, vjetar i talas razmetne, tako da se ne zna ni mjesta gdje je bilo zapisano ime. Onda bi sva imena i svi ljudski životi bili prazni i isprazni. I otuda je naša radost neprolazna, da smo mi vječna bića, za vječnost rođeni, a ne za prolaznost i za ništavivo. I grdno je čudo da ima ljudi još na zemlji koji vjeruju da ne vjeruju u vječnost i besmrtnost ljudskoga bića. Vjeruju da ne vjeruju u Boga. Iako je davno rečeno, reče bezumnik u srcu svome. Samo bezuman čovjek. Samo čovjek pomućene, nezrele svijesti, pomućenog srca i savjesti, okamenjene, može vjerovati da je čovjek da nije besmrtno, vječno i neprolazno biće i da nema Boga koji je darodavac i prolaznog života, ali ne njega radi, nego da bi kroz ovaj prolazni život zadobili i u nama obnovili to sjeme besmrtnosti, vaskrsenja i vječnoga života. Pričasnik toga je i naš brat Mlađan, jer to sjeme je posijano u njegovo biće tajnom krštenja i prosvećenja, jer krštenje jeste prosvećenje tom i takvom svjetlošću. Zato u starom jeziku se govori o krštenju kao prosvećenju. Jer jeste prosvećenje svjetlošću božanskoga lika, vječnom i božanskom svjetlošću, postao je pričasnik te vječne i neprolazne božanske svjetlosti i života, a onda se i potrudio naš Mlađan, kao što svi to znate, da i svetim vrlinama, svojim trudom, svojim podvigom životnim, kratkim za ove naše zemaljske mjere, ali pred Bogom samo je dug onaj život koji je ispunjen dobrom, čovječnošću, bogoljubivošću, vrlinom. Taj život, makar on trajao i godinu dana ili 5 godina ili 50 godina ili 100 godina, svejedno mu se vata, taj život je istinski i puni život. Može neko i da živi 100 godina i živi, pa biva ono što narod kaže zlo goveče dovijek june. Nikakve vajde. A Bog mu produžuje život nama koji nijesmo ispunili svoj život onim na što nas je Bog prizvao, produžuje nam život malo duže. Ne bili nekako preko godina ispunili ono. A Mlađana, evo, uzeo za nas prevremeno, ali za njega, očevidno za Gospoda, ispunio je na svoj način godine svoga života. Ostavio je za sebe i ime svoje, i spomen svoj, ostavio i potomstvo i tjelesno potomstvo i duhovno potomstvo. I zato se radujemo danas, to smo i tugujemo, naravno kao ljudi, što ga je Bog za nas prerano uzeo, ali se radujemo što je on zapisao ime svoje u knjigu vječnoga života, ne samo u naše prolazno pamćenje. Zato mu i pjevamo
Ne da njegov spomen bude prolazan i spomen onih koji su pokojavili, nego da bude vječan spomen, vječno pamćenje. Jedino vječno pamćenje je Božje pamćenje. Naše pamćenje, kao što znate, je kratko i sušičavo i prolazno. A Božje pamćenje je vječno pamćenje. U to pamćenje zapisuje se svako ljudsko ime ispunjeno svjetlošću božanskom i svakom vrlinom i uvjeren sam da je Gospod u to pamćenje pisao ime našega Mlađena, pa i ovi svi koji ovdje počivaju oko ovoga svetoga hrama i kod ovih stećaka, drevnih i pradrevnih. Sve to Bog zapisuje, pa će jednog dana se dogoditi ono što mi ispovjedamo, vjerujemo u vaskrsenje mrtvih i u život vječni. I daj Bože da nam ta sila vaskrsenja Hristovoga bude dar u tom sveopštem vaskrsenju mrtvih za koje priprema Bog sveukupnu svoju tvorevinu i sveukupni rod ljudski. I zato pozdravljajmo se ovim svetim pozdravom i pozdravimo i Mlađena našega i pozdravimo i sve koji ovdje počivaju ovim pozdravom vječnosti, neprolaznosti. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Molitvama svetih otaca naših, Gospodu Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas!